molitva Isusu kad nam daje pravo jelo i piće. Meni, malenom nedostojnom stvoru, govoriš ti, dobri i sveti, govoriš vjerodostojno i pouzdano. Svoje vlastito biće objavljuješ tko si, jer si ponizno sišao kao živa hrana za sav ovaj stvoreni svijet. Nije to više blijeda prošlost i smrt u pustinji. Ti živiš po Ocu, njegovom životnom snagom, njegovim duhom. I meni nudiš da tvojom snagom i po tvojoj ljubavi živim zauvijek, beskrajno. Ti si živa hrana s neba i daješ mi da u sebi imam život, život koji traje. Ti si vječna božanska riječ koja se utjelovila u ovo naše ranjivo, smrtno, raspadljivo ljudsko tijelo. Zato da sama sebe nama pružiš kao pravo jelo i piće za život naš, da se tobom hranimo, da se na tebi napajamo. Kruh i vino koje nam za svetim stolom daješ, krv i tijelo koje za nas na križu, u grobu i u slavnom uskrsnuću predaješ, to je prava hrana koju vrijedi blagovati, do kraja osjetiti njezin okus, strpljivo i temeljito je sažvakati da me ispuni, da postane dio mene, da bude moja snaga. Umjesto da svoje borbe vodim, umjesto da se s bližnjima raspravljam, tebi mogu postaviti svoje pitanje, iznijeti svoju molbu. A ti mi daješ zalogaje koji će životno okrijepiti i prožeti moje srce i moju pamet, cijelo moje tijelo, moju dušu, mene, za svu vječnost.